cvijeće ima, volim te, maslino, volim te, maslino. Vjerojatno neki od vas znaju da se ja bavim suvremenom poviješću, pa se onda uvijek postavlja pitanje eto što ja imam veze sa temom koja je stara preko 500 godina i što se tu ima reći. To je povezano sa mnogim neznanjima i zabludama koje postoje i njeguju se u hrvatskom pogotovo društvu, jer znanje je moć, to je stara istina, a neznanje je nemoć. I kad želite upropastiti neku zajednicu, onda trebate uništiti njezin identitet, odnosno znanje i samosvijest koja se jedino može na taj način prenositi. Tako da, kad se radi o tiskarstvu, valja reći da je to sigurno u smislu mogućnosti današnjeg vremena komunikacijskog uključivanja gotovo svih ljudi u društveni život, odlučivanje i slično. Dakle, kako se radi, kako se služi misa po rimskom dvoru, dakle u papinskoj kuriji, najprošireniji oblik liturgije. A misali su najpreciznije knjige, zato postoje tipska izdanja. Ako želite raditi, prevoditi misal na hrvatski jezik, imate latinski izvornik prema kojem morate prevoditi. Znači, možete sve drugo malo ovako, onako, ali u misalu se ne smije. Misalu se mora strogo držati onoga kako su propisi prema rimskom modelu. Zašto je ovo sve skupa tako važno? Ne zato što sam ja to istraživao i pisao, nego zato, kao što su prethodnici rekli, tu se prvenstveno radi o glagoljici, o tisućljetnom hrvatskom pismu. Znači, mi smo jedini narod na svijetu koji je imao privilegiju i pravo pisati, tiskati i govoriti liturgiju na svom vlastitom jeziku i pismu. To je izuzetno važno i značajno i to nas ne stavlja uz rame, nego nas stavlja vrlo visoko na toj kulturološkoj, ajmo reći, uvjetno rečeno, zapadnoj ljestvici. I kako su se prije izuma tiska, kako su prethodnici govorili, knjige prepisivali rukom, pa su postojali nekakvi samostanski skriptoriji gdje je svećenik ili prepisivač uzeo jednu knjigu i iz nje je jednostavno prepisivao drugu knjigu. I taj postupak je trajao godinu dana, nekad i više. I te knjige su bile strašno skupe. Ovdje spomenuti Novakov misal, koji je rukopisna knjiga iz 1368. Dakle, napravljen je samo jedan primjerak. Njega je pisao naš knez Novak za spas svoje duše. Danas se čuva, čuli smo u Beču. Njegovi sinovi su taj misal prodali za 45 zlatnih dukata, to je zapis ostao u tom misalu, u Istru, u jedno mjesto Nugla, blizu Roča, za potrebe te gornje i donje Nugle za njihove, znači, crkvene i misne potrebe. Red veličine 45 zlatnih dukata tada, 1405. godine kad je prodan, po nekim istraživačima podrazumijevao je da ste mogli kupiti cijelo jedno kmetsko selo skupa sa selom, kmetovima i svim onim nametima i zemljom i svime što to selo donosi. Evo, koliko su knjige bile vrijedne. Srdačno vas pozdravljam, ja sam Daniel Patafta, profesor na Katoličkom bogoslovnom fakultetu u Zagrebu. Bio sam mentor Ivanu Mancu kod izrade njegovog diplomskog doktorskog rada, njegove doktorske dizertacije o kosinskoj tiskari. Naime, kolega je došao sa hipotezom da on može dokazati da se tu uistinu radi o mjestu gdje je tiskana prva hrvatska knjiga. Dakle, Kosinj kao jedno mjesto tiskanja prve hrvatske knjige je bilo u nekim teorijama prisutno, iako se njega nekako sustavno potiskivalo sa strane na uštrb nekih drugih mjesta koja imaju nekakvu tradiciju ili uopće nemaju. Međutim, evo, uvijek trebamo znanosti dati da ako imaju dokazi da se o njima progovori i ono što je kolega uspio napraviti zahvaljujući interdisciplinarnom pristupu, dakle koristeći povijesne metode, kritiku povijesnih izvora, dakle pozitivne povijesne znanosti i ono što je novo to je dakle informatičke i kartografske. I on stvarno uistinu, možemo reći, dobio konkretne rezultate
pokazujući i dokazujući da onu hipotezu koju je postavio da je Kosinj mjesto gdje je tiskana prva hrvatska knjiga, uistinu tako. Naravno, uvijek u znanosti se može doći do novih spoznaja, do novih izvora, ali za sada mi nemamo, niti smo prije imali, iako se sustavno tvrdilo pa će 100% tu je. Međutim, ovo je prvi znanstveni rad, uistinu znanstveni rad, kojim je dokazano i pokazano da je mjesto prva tiskanja prve hrvatske knjige u Kosinju. I ono što je bitno, zašto je ta knjiga toliko bitna, ne samo zbog početka tiskarstva u Hrvatskoj, nego zbog toga što je to prva tiskana knjiga koja nije na latinskom i koja je tiskana na hrvatskom pismu glagoljici. Dakle, jedna stvar koja je vezana uz jednu identitetsku baštinu jednoga naroda, dakle, jedan egzemplar, jedan specifikum, možemo reći jedan ekskluzivitet koji je inače postojao u zapadnoj crkvi, pridržan samo Hrvatima, dakle, a to je da mogu pisati, odnosno koristiti vlastito pismo i da mogu služiti liturgiju na hrvatskom jeziku, odnosno narodnom jeziku. Dakle, da se ne radi jednom od ona 3 priznata, osobito o latinskom jeziku. Tako da to pokazuje, dakle, postoji što se tiče latiniteta tu neke krivi pristupi i predrasude. Naime, latinitet kao takav je bio nužan za liturgiju zbog jedne unifikacije, s druge strane što mi nemamo još sistematizirane nacionalne jezike, nemamo još ni protonacionalne države, dakle mnogi jezici su tek u formiranju u nekakvim njihovim početnim fazama, a ovo nam pokazuje da je ta jedna staroslavenska osnova koja je kasnije prerasla u hrvatski jezik, dakle i imala već svoje glagoljsko pismo, moglo biti uistinu pismo kojim se mogla služiti rimska liturgija, kojom se do tada u cijelom svijetu služi samo latinski jezik. S vremenom mi tek, evo, kod Tridenskog koncila se počinju formirati prvi nacionalni jezici, ono sistematizacija i standardizacija, ali dobro, u srazu katolicizma i protestantizma zadržan latinski jezik, međutim imamo jednu dugu tradiciju koja nam pokazuje da su prvi naši na neki način identitetski izvori pisani hrvatskim jezikom i glagoljičkim pismom, možemo reći jedan od onih najpoznatijih i najprepoznatljivijih Bašćanska ploča i naravno sad imamo taj tiskarski dio kao jednu revoluciju koja mijenja svijet, dakle početak jednog globalnog pristupa, možemo reći početci nekakve uvjetno rečeno pozitivne globalizacije, s time da informacije sada više neće biti dostupne nekima, nego će biti dostupne svima. Dakle, početak možemo reći pismenosti koja sada postaje opća stvarnost. Naravno, treba će stoljeća da se uvede ta opća razina pismenosti, da se uvede školstvo i tako, ali prvo je tisak omogućio tako nešto, a mi tu imamo tu jednu posebnost koja je uistinu blago s kojim se trebamo ponositi i napače nešto što treba poticati dalje da se traže odakle nama to pismo, jer mi ga nalazimo jedino na području koje je povijesno pripada ono što se zove hrvatske zemlje. Dakle, jedino na tim prostorima mi nalazimo to pismo. Dakle, tako da i neke teorije koje su uvriježene, koje mi usudim se reći papagajski ponavljamo, isto mogu biti na ovakav način istražene da dođemo do nekih novih rezultata koji će pokazati podrijetlo glagoljice i zašto i zbog čega se pojavljuje samo na prostoru koji jest etnički povijesno pripadao Hrvatima. Da bi se došlo do zaključka što je on to radio. I sad ću vam vrlo plastično to pokazati. Ovdje dole su 3 slijepo otisnuta slova glagoljska ispod jednog stupca naše prve tiskane knjige na stranici 18 versu. Lice i najliče, rekto je lice, verso je naliče stranice. Zašto nekakva 3 slijepa slova ŽHD na nekakvoj stranici 18? Koja je ideja? Eto, i nakon toga razmišljanja bila je logika jedina zamijeniti ta slova njihovim brojevnim vrijednostima. U glagoljici uvijek jedno slovo podrazumijeva točno određeni broj. Slovo A je uvijek broj 1, slovo B je uvijek broj 2, slovo V je uvijek broj 3 i tako redom. Slovo Č, tvrdo, je broj 1000. I sada kad vi pogledate ŽHD, dakle Ž je broj 7, pazite sad H je broj 600, i D je broj 5. I sada kada po toj koloni, koja je veća naravno, sad je ovo dio samo te stranice iz prvotiska, idemo 7. red od ozdo, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, brojimo na 600. znak. U cijeloj toj koloni 590, 100 puta pobrojeno znakova otisnutih, 600. znak
počinje riječ koja ima D 5 slova. P-A-V-L-A. Znači, on je točno kroz brojevne oznake nas usmjerio, dođite i pročitajte ovu riječ Pavla. I šta sad ovdje znači to Pavla? Kad pročitate cijeli ovaj podcrtani tekst, kaže Svetago Pavla prvoga Remite. Znači, Sveti Pavao, prvi pustinjak, svetac na čijem učenju i na čijem metodologiji su osnovani upravo Pavlini. Moje ime je Ivan Mance, dolazim iz Zagreba, porijeklom sam Kosinjan, bavim se dakle informatikom, znanstveno i profesionalno te hrvatskom srednjovjekovnom poviješću. Danas smo se pojavili ovdje da bismo predstavili knjigu, moju knjigu koja je nastala iz mog doktorskog rada, doktorskog istraživanja pod nazivom Kosinjska tiskara, povijesna kartografska informacijska studija. Pokušali smo predočiti sve ono što je u tom istraživanju prikazano i doneseno kao danas najizglednije i najvjerodostojnije u smislu prikaza gdje je otisnuta naša prva tiskana knjiga. Nažalost, u našoj prvoj tiskanoj knjizi postoji samo podatak u kolofonu o datumu dovršetka, tako da je to mnoge prijepore u Hrvatskoj otvorilo u posljednjih 200 godina. I kroz ovo istraživanje, kroz cijeli niz dokaza, elemenata, kartografije, kosinjskog glagoljaštva i na kraju i materijalnih dokaza u vidu slijepog otiska ili cijelog niza slijepih tisaka koji dolaze u našoj prvoj tiskanoj knjizi, prikazan je Kosinj, kao što sam rekao, kao najizgledniji lokalitet naše prve tiskare. Ovu knjigu smo predstavili u jako puno radio emisija u Hrvatskoj, nešto i televizijskih emisija, u planu je još. Ovo nam je danas bilo u Beču 20. jubilarno predstavljanje. Sutra smo u Hrvatskoj crkvi, u katoličkoj franjevačkoj misiji u Beču s istom temom. Nakon toga smo u Slunju, Hrvatskoj, u Sinju, Splitu, Vukovar je pri kraju dogovora oko termina, Zadar. Bili smo u mnoštvu gradova i evo pokušavamo prenijeti tu informaciju do hrvatske javnosti o tim vrlo važnim hrvatskim kulturnim i povijesnim pitanjima.